Upravni odbor Federalnog zavoda mirovinsko-invalidskog osiguranja donio je odluku o konačnom iznosu redovitog usklađivanja za 2024. godinu. Prema odluci, mirovine se usklađuju za ukupno 6,55% s primjenom od 1. siječnja ove godine, a iz Udruge umirovljenika traže da se mirovine u buduće ne usklađuju prema rastu BDP-a i indeksu potrošačkih cijena, već prema prosječnoj plaći u federaciji i potrošačkoj košari kao u zemljama regije. Prvo ovogodišnje usklađivanje mirovina bilo je u siječnju i to za 5%, dok će za 1,55% biti provedeno za travanjsku mirovinu. Vlada Federacije BiH donosi odluku o tome hoće li biti izvanrednoga usklađivanja. Upravni odbor Federalnog zavoda je na temelju ovih parametara koje sam već spomenuo, dakle indeks potrošačkih cijena, koji je prema podacima Federalnog zavoda za statistiku iznosio 5,10 i rast BDP-a koji je zaokružen na 8%, pa onda 50% jednoga, 50% drugoga, daje konačan iznos redovitog usklađivanja od 6,55%. Parametri redovitog usklađivanja bazirani su na parametru indeksa potrošačkih cijena i rastu BDP-a i mimo njih nije moguće donijeti odluku. Parametri su takvi. Uvijek je nedovoljno kada gledamo inflaciju, kada gledamo cijene na tržištu i kada uzmemo činjenicu dakle, da su mirovine i onako male. Umirovljenici pak nisu zadovoljni odlukom Vlade Federacije postotkom uvećanja mirovina. Njihovo stajalište je da bi najniža mirovina koja iznosi 573 konvertibilne marke trebala biti uvećana za 17%. Da bi pratila sa 50% prosječnu neto plaću u Federaciji Bosne i Hercegovine. Jer ovo što se do sad vršilo, ovaj način usklađivanja sa člankom 78, 79 i 80 porast BDP-a i životnih troškova stvarno ne ide i umirovljenici moraju da pređu o stvari, da dadnu prijedlog i da vlada obavezno pristane na to da se u buduće mirovine usklađuju sa porastom prosječne neto plaće. Od 2018. do danas mirovine su se u federaciji povećale za 60%. Točno je, u prošloj godini su samo mirovine skočile za 20%, a u ovoj godini evo za 6,55%. Točno je da su mirovine nominalno rasle, ali su realno pale u odnosu na rast troškova života, su stvarno realne pale i sad ova primanja umirovljenika ne mogu ni zbliza pratiti realne troškove života. Danas 70% umirovljenika živi s manje od 600 maraka mirovine, no inflacija i brojni umirovljenički troškovi primorat će ih na radikalnije poteze. Najizgledniji su prosjedi kojima će tražiti svoja prava.